Prvenstvo Hrvatske u krosu održano je u Zagrebu na obali rijeke Save. Organizator natjecanja, Atletski savez Hrvatske, ima razloga za zadovoljstvo. Okupio se veliki broj sudionika, a dobro raspoloženje nije umanjilo ni maglovito jutro. Danas smo ovdje organizatori pojedinačnog prvenstva Hrvatske u krosu. Rekordan broj natjecatelja, 420, čak 40-ak klubova. Organizirali smo ovdje, poslužilo nas je što se tiče kiše, vrijeme, nema kiše. Evo tu je magla za koju se nadamo da će se ići za nekih sat vremena. Startala je već utrka djevojaka, 16 djevojaka kod seniorki. Imamo 12 utrka od 800 metara za limače do 10 km za seniore i tri konfigurirane staze od 800 metara, 1000 i 2000 metara. Biće to da zanimljivo zato što je ovo izborno prvenstvo za europsko prvenstvo u Dublinu u krosu. Vidjet ćemo tko će se tamo plasirati i koga će izbornik Damir Bošnjak pozvati. Mi smo vrlo zadovoljni, uspjeli smo ovo zahtjevno natjecanje organizirati na najvišem nivou, tako da očekujemo da će biti dobri rezultata i da će biti odlično natjecanje. Danas je na programu prvenstvo Hrvatske u krosu za sve uzraste, to je natjecanje koje je ujedno izborno za prvenstvo Europe koje će se održati 12.12. u Dublinu. Kao što vidite, vremenski uslovi su relativno dobri, malo magla smeta, ali to će se priživjeti. Nakon ovog natjecanja izabrat ćemo reprezentaciju koja će, kao što sam rekao, 12.12. nastupati na prvenstvu Europe u krosu u Dublinu. U Dublinu ne očekujemo ništa specijalno, ipak su to sportaši koji puno više treniraju od naših, koji imaju puno bolje uvjete od naših. Mi moramo se tamo pokazati da ti mlađi uzrasti vide da se mogu usporediti sa tim najboljima u Europi. To je naš jedini cilj, da malo pokušaju na taj način brže odrasti i shvatiti šta znači vrhunska atletika. Staze za kros su uvijek zahtjevni, iako se to ne vidi na ovoj čisto velikoj površini između nasipa i rijeke Save. Trebalo je to prvo pokositi što su napravile službe za to, a potom, pošto ima dosta rupa, te rupe zakrpati, otkolčiti. Evo, dobili smo, zahvaljujem ovim putem, i Biatlonskom i Skijaškom savezu na kolcima koji se moraju zabušiti, kao ovi što se buše za led hilticama, da se napravi. Naša ekipa od 20 ljudi već od 6 sati ujutro sa onim rudarskim lampama je pripremala stazu. I hoću reći da uz velike napore su svi atletičari i organizacija i Zagrebački atletski savez koji nam je uskočio kao suorganizator i svi ovi volonteri koji su pomogli, tako da očekujemo stvarno da će natjecanje biti jako dobro i da će biti dobri rezultata i dobri plasmana za Dublin. Evo, pobjedila sam danas na državnom prvenstvu u krosu. Staza je stvarno bila teška, zato što nije ravna i naravno travnata je podloga koja je dosta spora. I ovo mi je poslužilo kao odličan trening za ono što mi slijedi, a to su pripreme za maraton. Na današnjoj utrci sam bila druga, zadovoljna sam rezultatom, čestitam Mateji na pobjedi. Vrijeme je malo bilo hladno, ali sve u svemu jako dobro. Pa evo, sad je gotova sezona, vidjet ćemo do kraja godine da li ćeš neku utrku ili se spremati za iduću sezonu. Kros je dobro organiziran, šteta što je malo ta magla, pa nije baš dobra gledanost, ali čestitam organizatorima što su se potrudili i dobro posložili stazu. Što se tiče Mateje, vidjet ćemo šta će sad biti sljedeće. Čekamo menadžera da javi oko nekih utrka, ali uglavnom glavni cilj u naredno vrijeme je maraton u Sevilji. Pa bila je super zanimljiva trka, staza je odlična, možda malo je grbava, ali sve u svemu je zanimljiv kros. Jedan od boljih organiziranih u Hrvatskoj i nadam se da će biti još ovakve krosova po Zagrebu i okolici. Trka je bila super, ja sam zadovoljan, išao na pobjedu i to je to. Još nisam potvrdio da li ću uopće ići u Dublin, ne možemo se odlučiti hoćemo li se već početi spremati za sljedeću sezonu ili idemo na to europsko prvenstvo kros. Sve ići s trajerom, ono odlučuje sve. Pa ja sam jako zadovoljan s ovim krosom jer ovo su pravi kros uvjeti, magla, hladno i bilo je dosta i ovih prepreka i svega, tako da pravi kros, odlična organizacija, sa utrkom sam prezadovoljan. Dobro smo se borili, ja i Dino, ali oni trenutno bolji. Treće mjesto, bronzana medalja za Dorijana Miškulina, atletski klub Svetice. Medalje dodjeljuje već spomenuti Damir Bošnjak, izbornik reprezentacije za Dublin.
Srebrna medalja Lovro Nedeljković. I prvo mjesto naslov prvaka Hrvatske u krosu za 2021. godinu, Dino Bošnjak. Čestitamo, evo, lijepa slika, otac dodjeljuje sinu zlatnu medalju. I brončana medalja Helena Valentić, Atletski klub Karlovac. ...31-53 je rezultat Helene Valentić. Drugo mjesto, srebrna medalja Tea Faber, Atletski klub Dubrovnik, 30-48. Dečko. Prvo mjesto i naslov prvakinje Hrvatske u krosu za 2021. godinu, Matea Pavlov-Koštro, Atletski klub Svetice Zagreb, 30-31. Čestitamo. Bravo, bravo.